Šume su mjesto gdje ljudi često traže mir i tijelo, ali one mogu biti i mjesto strahote i smrti. Na kraju ću ti pokazati kako jedan od najpoznatijih slučajeva ubistva u šumi još uvijek ostaje nerešen. Ja sam vaš današnji host ovog kanala. Između gostujućih zabava i uživanja u prirodi, šume mogu skriti mračne tajne. Jedan od takvih slučajeva je tragična smrt poznatog poslovnog čovjeka, koji je pronađen mrtav u jednoj šumi. Iako je policija uložila sve napore kako bi rasvijetlila ovaj slučaj, još uvijek postoje brojna pitanja bez odgovora. Da bismo razumjeli što se moglo dogoditi, moramo pogledati u detalje ovog slučaja. Prvo, moramo istražiti okolnosti pod kojim je žrtva otišla u šumu. Bilo je to nedjeljno jutro, a on je rekao porodici da ide na ritualnu šetnju kako bi se osvježio prije poslovnog sastanka. Međutim, on nigdje nije stigao, a njegovo tijelo je pronađeno kasnije te večeri. Drugo, moramo istražiti mogući motiv koji bi nekoga dao ovom zločinu. Žrtva je bila uspješan poslovni čovjek s brojnim kontaktima i poslovnim partnerstvima. Međutim, postojali su i mnogi ljudi koji su ga mrzeli zbog njegove tvrdoglave i autoritarne prirode. Treće, moramo uzeti u obzir činjenice koje su se desile oko vremena kad je tijelo pronađeno. Svjedoči su prijavili da su čuli neke sumnjive zvukove koji su dolazili iz šume u času kad je žrtva nestala. Međutim, nikome nije palo na pamet da ih ozbiljno shvati kao mogući dokaz. Kao što vidimo, ovo je slučaj koji je prepun neriješenih pitanja i nejasnoća. Na kraju ću ti pokazati kako jedan od najvažnijih dokaza nije bio uzet ozbiljno, što bi moglo promijeniti tok istraživanja. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati trag tame i uključi zvonče.